Dragi prijatelji, izuzetno mi je drago što sam večeras s vama. Lijepo je biti među svojima i lijepo je doći u gradsku četvrt koju je na čelu predsjednik iz redova Hrvatske demokratske zajednice. I Željko, hvala ti na svemu što činiš da Hrvatska demokratska zajednica u ovom dijelu grada bude što prepoznatljivija, da bude predstavljena sa kvalitetnim ljudima. A evo, vaša večerašnja nazočnost je pokazatelj da je tome tako. Isto tako želim ovdje zahvaliti i našim koalicijskim partnerima koji zajednički djeluju i koji su u vrlo kratkom vremenskom razdoblju napravili jedan snažan preokret po pitanju komunalne infrastrukture. Nažalost, u ovome trenutku iz redova HDZ-a nema zastupnika u gradskoj skupštini, a nadamo se da će to u idućem sazivu biti drukčije, ali i gospodin Andrija Mikulić kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice grada Zagreba je u više navrata postavljao na aktualnom satu pitanja vezana za komunalnu infrastrukturu u području zapadnog dijela Novog Zagreba. Nije vrijeme za nekakve velike političke govore i Željko je rekao, nalazimo se u predblagdanskom ozračju, očekujemo, dakle, najradosniji kršćanski blagdan pred nama je. Svima vama i vašim obiteljima želim sretan Božić i na kraju vas pozivam da 28. prosinca zahvalimo ovima kojima se Hrvatska dogodila, drugovima s Pantovčaka, da počnemo mesti to metlom, kako je rekao naš zastupnik Dujomir Marasović, i da 28. prosinca zajedno svi iziđete i glasujete za prvu hrvatsku predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Hvala.